Laburisti! Moje ime je Ljiljana Matezović, predsjednica sam Velikogoričkih laburista Stranke rada i nositeljica liste za gradsko vijeće grada Velike Gorice. Predstavit ću vam plan razvoja grada Velike Gorice koji je ostvariv i temelji se na važnim i korjenitim promjenama. Prva korjenita promjena je demokratizirati odnos vlasti prema građanima. Taj odnos, a ne recesija, doveo građane do materijalnog siromaštva i mentalne iscrpljenosti. U tom nepravednom odnosu postoje dva načina računanja vremena. Usporeno za njih i ubrzano za građane. Oni sporo rade svoj posao, a građani plaćaju po hitnom postupku s kamatama. Taj raskorak je doveo do blokada računa građana, zatvaranja obrta i ovrha. I usprkos činjenici da je taj običan čovjek uspio odbraniti domovinu i izlaz iz krize se traži mimo njega. Tako je za potporu velikogoričkim obrtnicima poglavarstvo u prošloj godini dodijelilo mizerna sredstva. Maštajući o velikim investitorima, zaboravili su na realne mogućnosti. Mi laburisti nismo protiv velikih investicija koja će se možda i dogoditi u skoroj budućnosti. Ali građani nemaju više vremena ni novaca čekati. Računi stižu, trebamo živjeti sada. Osim toga, dosadašnje iskustva sa stranim investitorima ne garantiraju korektnost. Trebaju biti dostupni svi podaci kome, kada, koliko i za što plaćamo. Za slabu učinkovitost gradskih poduzeća i javnih ustanova krivi su stranački namještenici na vodećim pozicijama. Hrvatski laburisti, Stranka rada, zalažu se za to da se na ta mjesta imenuju stručni ljudi koji će svojom profesionalnošću, sposobnošću i vizijom popraviti stvari na bolje. Rasterećenje građana, deblokade računa i ozbiljne sankcije za greške administracije. Koraci su dovoljni za ponovno pokretanje obrtništva i poduzetništva u Gorici. Sniženje cijene ZET-ovog autobusa ili ponovno vraćanje na jednu zonu već je dovoljno da nezaposleni mogu tražiti posao u Zagrebu. Ta naizgled mala mjera je od vitalnog značenja. Umjesto da budemo spavaonica Zagreba, prepoznamo Zagrepčane kao turiste koji spavaju tu pokraj nas. Ima ih gotovo 800.000 i ponudimo im kulturni i ekološki turizam. Udružimo zajedno poljoprivrednike, obrtnike, udruge i agencije. Naš program uključuje rješenje problema dječjih vrtića. Pod idejom manje je više predlažemo izgradnju više manjih vrtića umjesto jednog velikog. Umjesto izgradnje jednog vrtića koji košta 22 milijuna kuna i u kojem će se smjestiti 180 mališana, moguće je za istu cijenu izgraditi 5 manjih vrtića sa smještaj oko 500 mališana na različitim lokacijama. Svako vrijeme ima vrijeme, a naše je sad. To je samo dio programa koji se temelji na jednostavnosti provođenja i vjeri u rad svakog čovjeka.